Dakle, ljudi moji, kao što vidite, ide odlično. No, ako imate malo veći i snažniji motor, slobodno ga stavite, ići će puno bolje nego sa motorom od trimera. I to je to, ostavite like, share i subscribe, odi u deskripciju pogledat šalice i to je to. Pozdrav do sljedećeg videa. Pozdrav! Ako ste blizu Virovitice, obavezno posjetite servis Robert, jer tamo ćete pronaći sve za uređenje vašeg vrta i dvorišta.